Poštovani prijatelji, zahvaljujem vam se što ste odvojili vaše vrijeme i došli da saznate oko obilježavanja godišnjice zločina koji se desili 1992. godine na području Zvornika i svakako ovih događaja koji su pred nama, a to je otvaranje spomen obilježja Bijeli potok koji će biti na isti dan kada će biti i kažemo kolektivna dženaza, mada je u pitanju samo jedna osoba kojoj će se klanjati dženaza. Ovo je po redu 26. dženaza za ubijene Zvorničane i evo još uvijek se borimo da damo mjesto i nišan osobama koje su nevino ubijene u proljeće 1992. pa i u kasnijem periodu. Danas ćemo o tome govoriti. Mi iz organizacionog odbora, dakle Mustafa Muharemović, predsjednik Medžlisa, Ahmet Grahić, predsjednik udruženja za traženje nestalih sa područja Zvornika i Hafiz Izzet Efendija Salkanović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zvornik. Evo ja dajem riječ Ahmetu da nas upozna.